Ja sam Sunčana Pešak iz Hrvatskog saveza udruga ekoloških proizvođača. Danas smo ovdje povodom prvog čitanja Zakona o sjemenu, sadnom materijalu i priznavanja sorti poljoprivrednog bilja. Inicijativa Sjeme je naše ljudsko pravo od samog početka kad je zakon bio na javnim savjetovanjima. Ukazala je na brojne probleme toga zakona, najviše zbog uvođenja pojma sjeme s obiteljskog gospodarstva, koje po našem mišljenju može dovesti do jako velikih troškova za poljoprivredne proizvođače i do logističkih problema, posebno zbog toga što je u zakonu navedeno da poljoprivredni proizvođači smiju koristiti isključivo certificirano sjeme od kojeg smiju razmnožavati za vlastite potrebe, ali uz obavezu dorade kod ovlaštenog dorađivača. Ta dorada je vrlo komplicirana zbog toga što je infrastruktura nedovoljno razvijena i to su strašno veliki troškovi, posebno za velike proizvođače koji trebaju šlepere, to nije jednostavno, najviše prijevoz tog sjemena je jako veliki trošak. Istovremeno na razini Europske unije traje reforma zakona o sjemenu i mi danas želimo poslati poruku ne samo hrvatskim zakonodavcima po pitanju nacionalnog zakona o sjemenu, nego isto tako i europskog zakona. Smatramo da se svaka reforma zakona o sjemenu koja se odvija mora priznati važnost genetske raznolikosti, samim tim što je to prepoznala i strategija od polja do stola, zeleni plan i strategija za bioraznolikost. I u svim dokumentima koje je predstavio FAO, znači Svjetska agencija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih naroda, i svi dokumenti prateći koje FAO izdaje, poput deklaracije o pravima seljaka i drugih osoba koje rade u ruralnim područjima, međunarodnog ugovora o zaštiti genetskih resursa za hranu i poljoprivredu, svi ti dokumenti navode važnost neformalnog sustava u očuvanju i daljem razvoju genetske raznolikosti.